Vinkovački Dilj, županijski nogometni prvoligaš, u novu sezonu ulazi osnažen za Tomislava Pavličića, bivšeg nogometaša Cibalije koji je prošloga proljeća igrao u mađarskom drugoligašu Balmazu i Varošu. Njegov dolazak nesumnjivo će predstavljati veliko pojačanje za momčad, čiji je trener njegov stariji brat Dejan. Inače, Dilj s pripremama za novu sezonu kreće u četvrtak 9. srpnja, kada će s početkom u 19 sati biti održana prva prozivka igračkog kadra. Konkurenciju u Dilju zaoštrio je i Tomislav Čulo, koji je stigao iz Nuštarske Nosterije, s tim da nitko iz prošlosezonskog kadra nije najavio mogućnost odlaska iz kluba. Nova sezona prve županijske nogometne lige Vukovarsko-srijemske počinje 23. kolovoza, a Crijepari će tijekom pripremnog razdoblja odigrati 10 pripremnih utakmica. Potkraj mjeseca, točnije 25. i 26. srpnja, Dilj će organizirati memorijalni nogometni turnir u spomen na svoje bivše igrače Tomislava Bartulovića i Tomislava Mihina.